Danas je autobus Plave revolucije došao u općinu Ilijaš. Nalazimo se u centru grada. Ja sam Sanela Medić, nosilac sam liste iz općinskog vijeća. Ono čime se ova općina može ponositi je velik broj i angažman mladih i perspektivnih ljudi. Stoga bih preporučila svima, a posebno građanima ove općine, da se zajedno sa mnom što većoj sili borimo protiv i radimo za boljitak svih nas. Zato slušaj srce, spas svoje.